Dobrodošli u Automobilionu. U današnjoj emisiji pogledajte. Testirali smo Cupru Terramar, Citroen C3, Tesla Model 3 i Hyundai Bayon. Sada je i službeno. BYD je stigao u Hrvatsku. Na ceste se vraćaju popularni retro modeli. Donosimo priču o novoj tehnologiji koja će promijeniti iskustvo punjenja električnih automobila. Današnju emisiju započinjemo testom jednog jako zanimljivog automobila koji je dokaz da i SUV-ovi mogu biti zabavni. Na našim testovima kažemo da testiramo neki novi model, no danas imamo slučaj da je to doista i tako, jer testiramo jedan relativno novi brand i njihov potpuno novi model. Na test nam je danas tako stigla Cupra. Ako niste čuli za Cupru, to je jedan relativno mladi brand koji nam dolazi iz Španjolske, a ovo što vozim je njihov model Terramar. A zašto ovaj test započinjemo vožnjom? Pa odgovor na to pitanje da će nam ime ovog modela. Ovaj auto naime dobio ime po stazi koja se zove Autódromo de Sitges Terramara, koja se nalazi u okolici Barcelone, odakle je i sam brand. A što su time željeli naglasiti? Pa sportski pedigre marke, ali i ovog modela, što je pomalo i neobično jer, vjerovali ili ne, radi se o SUV-u. Iako SUV-ovi ne slove kao zabavni automobili na cesti, za Cupru Terramar bez pretjerivanja možemo ustvrditi da je jedan od najvozačkijih SUV-ova koji se nude kod nas. Na test nam je stigla osnovna verzija s 1.5 benzinskim motorom i 150 konjskih snaga, a za one koji žele iskusiti svu raskoš Cupre i njezinog sportskog pedigrea na cesti, tu su jače čisto benzinske ili plug-in hibridne verzije s preko 270 konja. Terramar nije zabavan kao primjerice njegov manji brat Cupra Leon, koji je doduše kompakt, ali je definitivno među zabavnijima u svojoj klasi. Ovaj automobil jako lijepo ulazi u zavoje, pritom vrlo vješto skrivajući svoju težinu, ali i duljinu od preko 4,5 metra. A ono gdje nas je posebno iznenadio je autocesta gdje se pokazao jako tihim i uglađenim i pri većim brzinama. Kada se vozim u njemu, osjećam se nekako jako začahureno. Kokpit je blago okrenut prema vozaču, a s obzirom da je Cupra poznata kao tehnološki iznimno napredan brand, imam osjećaj kao da se vozim u nekom svemirskom space shuttle. I ono najbolje od svega, uopće nemam osjećaj da se vozim u tako velikom automobilu. Ovaj naš testni primjerak je blagi hibrid, on u sebi ima malu baterijicu koja mu pomaže da bude startniji, jer bože moj treba toliki auto i pokrenuti s mjesta, a ta baterijica mu pomaže i da bude nešto štedljiviji. Prosječna potrošnja na ovom testu iznosi 6,1 litru na 100 km, što je iznimno nisko s obzirom da se radi o SUV-u. Terramar ima sportski naglašen pedigre, što se vidi i iznutra, a možda najvidljivija stvar po tom pitanju su ova sportska sjedala koja baš jako fino grle i jako se lijepo možete uvaliti u njih. Unutrašnjost u ovom našem testnom primjerku zove se Deep Ocean, a osim po ovim plavkastim nijansama koje zaista i podsjećaju na dubine oceana, ona je specifična po tome što je napravljena od jako puno održivih i recikliranih materijala, a što je također jedna Cuprina specijalnost. Tekstil je napravljen od 73% recikliranog materijala, dok je ovaj središnji dio sjedala napravljen od 100% recikliranog materijala koji se zove Sequel Yarn. To je zapravo materijal koji je napravljen od plastike koja je izvađena iz mora, oceana, estuarija i iz plaža. Ovaj model je, vjerovali ili ne, opremljen samo osnovnom opremom koja je stvarno jako bogata. Ona primjerice uključuje i grijanje volana, ali i ovaj veliki glavni ekran koji je responzivan i može se personalizirati.
U osnovnom paketu opreme doduše nećete dobiti navigaciju, no to se vrlo jednostavno riješi tako da bežičnim putem povežete svoje pametne telefone s glavnim ekranom i voila, dobit ćete navigaciju koju puno češće koristite i preferirate pred ostalim navigacijama. Meni je svaka Cupra divna iz jednog razloga, a to su ovi prekrasni bakreni detalji koji se nalaze ovdje unutra, a koji se super slažu s ovim oštrim sportskim linijama. I još jednu stvar moram istaknuti, odnosno pohvaliti. Cupra je praktički eliminirala piano plastiku i ima je samo u tragovima ovdje na par mjesta. Bravo Cupra! Još sam jednu stvar zaboravila istaknuti prije u vožnji. Terramar naime ima odličan volan koji baš super sjedne u ruke i još jedna simpatična stvar, kao i svaki pravi sportski auto, i Terramar se pali ovdje na volanu. Apsolvirali smo sljedeće. Terramar je jako dobar u vožnji, ima jako ugodnu kabinu, a sada je vrijeme da provjerimo koliko je ovaj automobil praktičan. Dok ćete sprijeda imati osjećaj kao da ste negdje učahureni, ovdje straga osjećat ćete se puno slobodnije. Od praktičnih detalja ovdje straga izdvajamo ovaj naslon za ruke sa 2 držača za čaše. Ovdje iza imate 2 izofiksa, a naprijed se nalazi još jedan, što znači da ih je ukupno 3 u ovom automobilu. I iza sjedala nemamo džepiće, ali je dobra stvar što je ovo plastika, tako da vam klinci neće sprljati sjedala. 3 izofiksa, što znači da je riječ o pravom obiteljskom automobilu, a u prilog tome ide i velika zapremnina prtljažnika od 602 litre. Nisam zaboravila reći kako ovaj auto izgleda, jer to je jako bitan faktor kod ovog Španjolca. A i u ostalom šećer dolazi na kraju. Cupra ukratko izgleda mrak. Oni imaju taj svoj specifičan dizajnerski jezik koji ih izdvaja iz mase, a sve je napravljeno u tom nekom sportskom štihu i s dozom sportske elegancije. Za prednju masku kažu da je kao nos morskog psa, a tu su i ova LED svjetla u 3 dijela koja malo podsjećaju na njihov logo. Iako za volanom nemate taj dojam, tek ovdje s boka vidi se njegova veličina i SUV linija. A ova jako cool boja zove se Fjord plava. Straga imamo ovu LED lajsnu koja se stapa tu u Cuprinom znaku, a koji mene strašno podsjeća na neki znak superheroja. Za pravi sportski doživljaj ovdje straga mi fale još jedino auspusi, no njih ćete morati potražiti kod onih jačih verzija koje sam spominjala ranije. Kada podvučemo crtu, ovo je auto za ljude koji se žele istaknuti ne samo izgledom i pojavom, već i ondje gdje nam je svima najljepše, a to je za volanom. A u to ime, sad kad sam vam sve pokazala, odoh se i ja dalje malo isticati s Cuprom. Emisiju nastavljamo u revijalnom tonu s blokom predstavljanja novih modela, ali i novih marki koje su nam stigle u Hrvatsku. Pripremite se jer noviteti su stvarno jako dobri. Nakon dugo nagađanja, čekanja i šuškanja, od sada je i službeno. Kineski automobilski gigant BYD stigao je u Hrvatsku. Jedan od najvećih svjetskih proizvođača automobila koji posljednjih godina niže sjajne uspjehe na tržištu, na velika je vrata krajem travnja ušao i na hrvatsko tržište. U Hrvatskoj će za početak nuditi 4 svoja modela. 3 su potpuno električna, dok je jedan plug-in hibrid. Na hrvatsko tržište ulazimo zapravo dosta ambiciozno i dosta suvereno sa 4 modela. To su limuzina Seal, SUV model Seal U koji također dolazi u Seal U DMI ili plug-in hibridu i na neki način perjanica BYD u ovome trenutku, to je najnoviji model Seal Lion 7. Jedna od važnih stavki kod BYD-evih modela je i to da dolaze bogato opremljeni. Kada govorimo o značajkama i glavnim tehnologijama koje BYD proizvodi, pruža svojim kupcima, kao što su Blade baterija i masa drugih nekakvih ovog elemenata, dolazi u svim našim vozilima. I sva vozila dolaze serijski izuzetno dobro opremljena, što zapravo na neki način diferencira nas od mase drugih nekakvih proizvođača. Od modela u ponudi za početak se najviše očekuje od plug-in hibrida, no kupcima će za oko svakako zapeti spektakularni
spektakularni Sea Lion 7 tehnološki najnapredniji model kojeg smatraju krunom svoje ponude. Za ovaj SUV kažu da je izjava o životnom stilu, te je stvoren za one koji žive život punim plućima. Auto odiše sportskim i futurističkim izgledom te privlači poglede gdje god da se pojavite s njime. Ipak, nama je, moramo priznati, za oko zapeo jedan drugi njihov ljepotan. Ako ste se kojim slučajem pitali tko je ovaj ljepotan kraj mene, pa njegovo ime je Seal i to je najjači i najatraktivniji BYD-ev model koji će nuditi u Hrvatskoj. Seal je ukratko spoj visoke tehnologije, odličnih voznih performansi i atraktivnog izgleda. Ova impozantna sportska limuzina dolazi s baterijom snage 82 kWh, a ovisno o verziji doseg mu je do 570 km. Prema najavama, BYD se planira ozbiljno uhvatiti posla na domaćem tržištu, a kako bude vrijeme odmicalo, tako će predstavljati i nove modele. Za kraj, možemo samo dodati da jedva čekamo sa svim ovim modelima napraviti duže testove i isprobati ih na našim provjerenim rutama. Ako govorimo o Renaultovim modelima koji su se zlatnim slovima upisali u povijest automobilske industrije, onda u toj priči definitivno moramo spomenuti i njihov legendarni model Renault 5. A zašto spominjem taj stari model sada u 2025. godini? Pa zato jer, dame i gospodo, legenda se vratila i to u potpuno električnom izdanju. Da, dobro ste čuli i vidjeli. Auto koji evocira brojne lijepe uspomene od sada je dostupan kao mala električna jurilica. Dimenzijama smješten između Clio i Twinga, novi Renault 5 ima sve predispozicije da postane nova pop ikona. Iako unutra imamo brojne podsjetnike na staru peticu, puno je toga novog i prilagođeno aktualnim vremenima, pa se primjerice u ovom autu nalazi čak 41 kg recikliranih polimera. Iako je Spejada poprimio dosta sportske, atraktivne i moderne linije, Renault 5 straga je ostao dosta retro, što nas vraća u povijest. Za njega kažu da je mali, ali veliki, te da je auto za grad i van grada. No da ne duljimo, idemo mi sad ovog gradskog šminkera isprobati na gradskim cestama. Zbog svojih kompaktnih dimenzija, novi Renault 5 suvereno vlada gradskim cestama. Dolazi s baterijama od 40 kWh koja omogućava domet do 312 km, dok veća baterija od 52 kWh omogućava domet od 410 km. A da biste u svakom trenutku, pa i kada niste u autu, znali koliko baterije imate, na haubi se nalazi i indikator napunjenosti baterije. Novi Renault 5 ima 25 sustava pomoći, što ga čini jako sigurnim. S druge strane, auto je jako zabavan. Dolazi s 95 ili 150 konjskih snaga, laganje, ima niže težište, pa mu zbog toga s potpunim pravom tepaju da je kao malo karting vozilo na cesti. Cijena u Hrvatskoj kreće od 28.990 eura pa sve do 35.990 eura, koliko ćete morati izdvojiti za najjaču verziju u Iconic opremi. Fiat Panda nam se vratila u Hrvatsku, ali u odraslom izdanju. Nova Panda malo je narasla, te joj puno ime sada glasi Fiat Grande Panda. Vodi se sloganom novi oblik sreće, a u tom štihu je i sam dizajn koji je inspiriran prvom Fiat Pandom iz 80. godina, jednim od najprodavanijih automobila svoga vremena. Tako su tu brojni retro detalji, poput 4 kose crte koje se nalaze iznad kotača po uzoru na stari Fiatov logo. Iako je duga skoro 4 metra, Grande Panda je namijenjena za grad, a unutra ima prostora za 5 odraslih putnika. Dolazi s 2 motora, benzinskim koji radi kao blagi hibrid i daje 110 konjskih snaga, te potpuno električnim koji nudi 113 konja i domet do 320 km. Za sada je u ponudi samo s automatskim mjenjačem, ali uskoro bi trebala doći i verzija s ručnim. Panda je zamišljena za moderne obitelji koje drže do ekologije, ali ne žele previše platiti. Početna cijena će biti 18.990 za model sa automatskim mjenjačem ali hibrid, a kod električnih modela početna cijena je 25.350. Ovo je danas predpremijera, vozila će biti dostupna do kraja 5. mjeseca u svim salonima Fiata u Republici Hrvatskoj. Da nova Panda ne želi biti dosadna, dokaz je i da se nudi u 7 boja, među kojima nema sive, a koliko je stvarno zabavna doznaćemo kada nam stigne na test. Nakon velikog genijaka, češka marka automobila Škoda predstavila je svoj prvi električni kompaktni SUV. Dame i gospodo, upoznajte Elroq. Kompaktnih dimenzija, ali opet prostrana, kao što smo već navikli od Škode, Elroq je najnoviji električni dodatak voznom parku poznate češke automobilske marke.
Elrock je početak jedne nove električne priče koju nam Škoda tek treba ispričati. A osim pogona na struju, s ovim modelom stigao nam je i novi dizajnerski jezik marke u kojem više nema poznatog Škodinog logotipa. Iako je 17 cm kraći od Enyaqa, zanimljivo je da Elrock i Enyaq imaju isti međuosovinski razmak. Sa svojih 4,5 metara duljine, Elrock će zadovoljiti potrebe moderne obitelji koja teži održivosti. Jer osim samog održivog pogona, u automobilu ćete pronaći brojne održive materijale. Auto se može pohvaliti i naprednim tehnološkim i sigurnosnim sustavima, među kojima svakako treba istaknuti parkiranje na daljinu koje omogućuje da se automobil parkira sam, odnosno pomoću vaših pametnih telefona. Kupci će moći birati između dvije baterije koje omogućuju doseg od 375, odnosno 581 km, a za što sigurnije putovanje u pomoć će vam uvijek uskočiti pametni sustav Travel Assist koji će znati i kada se trebate napuniti. Ako se Elrock po čemu ističe osim po svom stvarno dobrom dosegu, onda je to broj Simply Clever rješenja kojih u ovom automobilu zaista ne nedostaje. Novi Elrock starta od 33.900 eura, a sudeći po onome što nam je pokazao na prvom testu koji smo s njime uspješno obavili, ovaj bi automobil mogao biti pravi mamac za sve one koji se planiraju okrenuti struji. U današnjoj Automobilioni na struju donosimo priču o tehnologiji koja bi u potpunosti mogla promijeniti korisničko iskustvo punjenja električnih automobila kako smo do sada poznavali. I to ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi. Zaboravite na hrpu skinutih aplikacija i mučenje oko punionica, jer punjenje električnih automobila uskoro bi moglo postati jednostavnije nego što mislite zahvaljujući tvrtki CV Technologies, čije će nam tehnološko rješenje od sada omogućavati da punjenje plaćamo običnim bankovnim karticama. Sve funkcionira jako jednostavno. Dođete na punionicu, uštekate kabel za punjenje, prislonite vašu bankovnu karticu i time aktivirate punjenje vašeg električnog auta. S računa vam se skida onoliko novaca koliko ste struje potrošili. Baš kao što vam na benzinskim postajama odmah nakon točenja naplate iznos ekvivalentan količini ulivenog goriva. U sustavu smo počeli razvijati cijelu priču sa njemačkim proizvođačima hardvera i nakon analize tržišta softverskih proizvođača u Europi smo se odlučili za najvećeg proizvođača softvera trećeg po veličini na svijetu, SAP iz Waldorfa. Da bi sustav bio funkcionalan i radio na ovaj način, u pomoć im je priskočila i jedna domaća tvrtka. Tako da smo mi na naš backend software koji se nalazi u HANA 4 cloudu u SAP-u ugradili svoj payment, integrirali svoj payment solution i to smo uradili uz pomoć hrvatske tvrtke Trilix koja nam je jako puno pomogla u toj integraciji, jer nešto integrirati u najveću kompaniju po veličini za proizvodnju softvera nije jednostavno. Pravne osobe za punjenje mogu dobiti i R1 račun, a cijeli je sustav plaćanja, ali i korištenja jako siguran. Mi smo izabrali firmu Significo da nam radi korisničku podršku u Hrvatskoj i oni su nakon 3-4 mjeseca našeg poslovanja nisu imali nijednu pritužbu. Znači nijedan poziv nisu imali sa terena od nekog korisnika da nešto nije bilo u redu, da charger nije radio, da payment nije prošao, da se bilo šta događalo. Znači izgradili smo jedan vrlo robustan, siguran sustav koji može biti sutra primijenjen na bilo kojem tržištu unutar Single Euro Payment Area, odnosno Evropska unija. Među partnerima u ovom projektu je i Schneider Electric, na čije će punjače također biti integrirana ovakva vrsta naplate. Schneider Electric je globalna kompanija specijalizirana za digitalnu transformaciju upravljanja energijom i automatizacije. Sjedište tvrtka je u Francuskoj, prisutna je u više od 100 zemalja diljem svijeta, među kojima je i Hrvatska. Schneider Electric prisutan je na području e-mobilnosti više od 15 godina, te se kroz to vrijeme bavi i nudi inovativne proizvode i rješenja u skladu sa standardima. Na području Hrvatske i jugoistočne Europe Schneider Electric do prije 2 godine bio je prisutan sa AC punjačima do 22 kW te DC punjačima do 50 kW. No, danas je to druga priča. U ponudi trenutno nudimo AC punjače do 22 kW za stambene i poslovne objekte
te DC punjače od 100 do 180 kW za infrastrukturne projekte. Te do kraja godine planiramo uvesti i novi DC punjač od 320 kW za infrastrukturne projekte gdje smo vidjeli veću potražnju na tržištu. U planu nam je 2026. godine uvesti i DC punjače snage 720 kW na tržište koji su namijenjeni za najveće potrošače. Iako su danas najpopularnije javne punionice, iz tvrtke Schneider Electric kažu da bi se u budućnosti trend mogao promijeniti. Danas svjedočimo značajnom razvoju javne infrastrukture, no podaci pokazuju da će do 2040. godine čak 90% punionica biti u stambenim, poslovnim i industrijskim zgradama. Kako bismo odgovorili na sve veće zahtjeve tržišta, Schneider Electric razvio je rješenje EcoStructure za e-mobilnost koje uključuje pametne AC i DC punjače te softverska rješenja. Zbog jednostavnosti i mogućnosti koje nudi, ovaj će sustav zasigurno doprinijeti širenju elektromobilnosti, a krajnjim korisnicima olakšati proces punjenja. A sve što na kraju imamo za dodati je svaka čast, jer upravo ovako nešto već godinama iščekujemo. Ovog tjedna pripremili smo vam dvije zanimljive inspekcije. Prvo nas čeka provjera jednog poznatog električnog modela, a nakon toga jednog popularnog, osvježenog gradskog crossovera. Danas nam je u inspekciju stigao automobil koji je trebao srušiti premisu o skupim električnim automobilima. A koliko je u tome uspio dovoljno govori podatak da je prvi električni automobil koji je prodan u preko 1 milijun primjeraka i 3 godine je bio najprodavaniji automobil na svijetu. Ne električni, najprodavaniji ukupno. Riječ je dakako o Tesli Model 3, a mi smo odlučili provjeriti koja je tajna njegovog uspjeha. Model 3 je ispočetka rađen da bude potpuno električan automobil. Tako ovdje sprijeda imamo aerodinamičnu masku bez rešetke. A koliko je stvarno aerodinamičan najbolje se vidi kad ga pogledate s boka. Straga imamo spuštanje krova u kupe liniju. Unatoč toj kupe liniji prtljažnik se otvara kao kod limuzine, a to ujedno znači i manji otvor za prtljažnik. No zato je prtljažnik veličine 594 litre, što je stvarno puno i to Model 3 stavlja u sam vrh klase. No ako vam ni to nije dovoljno, tu je prednji prtljažnik, takozvani Frank, koji ima 88 litara prostora, a idealan je za skladištenje, na primjer, kablova za punjenje. Tesla nema ključ kao takav, nego imate karticu ili aplikaciju koja nudi razne funkcije poput paljenja klime dok auto stoji. Straga imate dovoljno mjesta, imate ovaj skriveni naslon za ruke sa držačima za čaše, ali i ekran na kojem možete gledati filmove ili igrati igrice. Straga imate i 2 izofiksa, a jedina mana je ovaj stakleni krov koji ima zaštitu od sunca, ali će vas svejedno pržiti tijekom ovih ljetnih dana. Ovdje unutra vlada pravi minimalizam. Samo je jedan ekran, a sad su otišli i korak dalje te su makli ove ručice od žmigavaca i minjača koji je također sad završio u ekranu. Žmigavci nisu u ekranu, nego ovdje na volanu, što je pak noćna mora kada se nađete negdje u rotoru. Glavni ekran je prava igračka i morali bi cijelu emisiju potrošiti da vam pokažemo što sve ima, ali neki od zanimljivih stvari su igrice, crtanje ili vatrica za kampiranje. Sprijeda imamo 2 punjača za mobitele koji stvarno super rade i ovdje u sredini imamo velike, ogromne pretince, no znajte da je ovaj ispred suvozača jako malen. Model 3 nudi se u 2 verzije, s pogonom na stražnje ili sve kotače, s jednim ili 2 motora. Ova naša je long range verzija duljeg dometa sa stražnjim pogonom i 283 konjske snage. Troši oko 16 kWh na 100 km, što vam vjerojatno ne znači puno, pa ćemo zato govoriti o dometu. Tesla kaže da s jednim punjenjem ova verzija može preći i više od 700 km, no realnije je da će to biti negdje oko 500 km, ovisi gdje se i kako vozite. Model 3 je ona vrsta automobila koja više izgleda sportski nego što se tako vozi. Ubrzanje je brutalno, ali položaj za volanom i ležanje u zavojima baš i ne. Tesla je jako tiha i uglađena na duljim putovanjima, na kojima će vam pomoći navigacija koja će vam točno izračunati kada se i gdje trebate puniti kako bi se što prije stigli na cilj. I kada tome pridodamo veliki domet, vidimo da tu možda leži njegova tajna. Jer to je električni automobil koji traži najmanje kompromisa. Ako izuzmemo da su sve funkcije ovdje na ekranu i da su ponovo išli izmišljati žmigavce koji su već izumljeni.
Malen, ali opet dovoljno velik, simpatičan i idealan za obitelj. To je ukratko opis odmorišta Bayonne, grada na jugu Francuske, po kojem je i naša današnja zvijezda dobila ime. A zapravo identičan opis vrijedi i za Hyundai Bayonne, automobil koji je predstavljen 2021. godine, a ovo iza mene je njegov redizajn. Najveće promjene dogodile su se ovdje sprijeda, pa sad i Bayonne ima ovu fora svjetleću lajsnu, kakvu primjerice ima i nova Kona. Male kozmetičke promjene dogodile su se i na prednjem, ali i stražnjem braniku, a novi Bayonne ima i nove felge. Njegova povišena linija najbolje se vidi ovdje s bočne strane, a ako ste se pitali kakva je to prefora boja, ona se službeno naziva Meta Blue Pearl, odnosno Meta plavo perlasta. Možda vam ovaj automobil na oko izgleda malo majušno, no iznenadit ćete se kada čujete da je zapremnina prtljažnika našeg Hyundai Bayonne među najvećima u klasi, a prtljažnik ima 411 litara. Na stražnjoj klupi nemamo nekih posebnih kerefeka, rekla bih da je sve dosta jednostavno i prosto. Ono što me iznenadilo u odnosu na konkurenciju, ima dosta mjesta i za koljena, ali i za glavu. Čak ima tu ovako jedno udubljenje da višlji ljudi imaju više prostora. Također, ovdje se nalaze i dva izofiksa, tako da možete prevoziti dvije dječje sjedalice. U unutrašnjosti Bayonna imamo nekih fora stvari za koje možemo kazati da su retro. Za početak imamo ovaj old school automatski mjenjač, odnosno njegov old school izgled. Potom imamo pravu ručnu, kad ste to zadnji put vidjeli u nekom novom autu. I imamo šiber, ali baš onako stari, klasični šiber. Fora je i vozačev display, on pokazuje jako puno informacija tijekom vožnje, a ima i ove jako cool grafike sa retro cajgerima. Ovaj naš testni Hyundai Bayonne je benzinac kojeg pokreće 1.0 benzinski motor sa ukupno 100 konjskih snaga. Što se tiče njegove potrošnje, meni je na testu u nekoj kombiniranoj, odnosno mješovitoj vožnji, potrošnja iznosila između 7 i 8 litara. Tu smo znači imali grad, otvorenu cestu i autocestu. Dosta zanimljiv je sam položaj sjedanja u ovom autu, iako je riječ o kao nekom gradskom SUV-iću, zapravo se možete dosta nisko onako postaviti. Što se pak same vožnje tiče, tu je ono tipičan SUV, vozi kao SUV, što znači da se ponekad malo i naginje u zavojima. Tijekom testa sam također primijetila da ovaj automobil najbolje radi kad je u sportskom načinu vožnje. Povući ću i na kraju ove priče paralelu sa gradom Bayonnom. Bayonne je ugodno i sigurno mjesto za život i za obitelj, baš kao što je i ovaj naš Bayonne ugodan i siguran. U moru SUV-a koji preplavljuju tržište, dobra je vijest da nam stiže i jedna limuzina. I to u pravom smislu riječi. Lexus ES je model koji je već dulje vrijeme prisutan i kod nas, a sada nam stiže i njegova 8. generacija. Lexus obećava da će novi ES biti jači, profinjeniji, udobniji i luksuzniji. Pokretat će ga hibridni i potpuno električni motori od 200 pa do 343 konjske snage. Novi ES vodi se premisom vozaču kontrola, putnicima udobnost, što nam zvuči kao vrlo dobra kombinacija. Lexus ES nam u Europu stiže u proljeće sljedeće godine. Ako tražite luksuzan prijevoz za više VIP putnika, teško je naći bolje vozilo od Mercedesove V klase. A Njemci su nam sada pokazali kako bi taj njihov putnički kombi trebao izgledati u budućnosti. Ovo što gledate je Vision V, odnosno nova verzija V klase koja bi nam mogla stići na tržište 2026. Pokretat će ga struja, no ono što je zanimljivije jest njegova unutrašnjost, koja donosi pravi luksuz svojim putnicima. Novi Vision V bi trebao voziti poput limuzine, ali neće nuditi samo udobnost, nego i pravo digitalno iskustvo. Tako se ispred putnika nalazi veliki ekran dijagonale 65 inča koji može poslužiti za gledanje filmova kao u kinu ili igranje igrica. A i prozori mogu postati dodatni ekrani uz pomoć 7 projektora za pravi doživljaj od 360 stupnjeva. Vozačev kokpit je odvojen od kabine za putnike kako bi oni mogli uživati u samoći i slobodi okruženi napak kožom na ovim futurističkim sjedalima. Ipak, imajte na umu da je ovo samo koncept, te nam ostaje vidjeti hoće li ova vizija zaživjeti i u javi.
I Renault nam je predstavio jedan novi koncept kojeg su nazvali laboratorij na kotačima. Naravno, neće se tako i zvati, pa je njegovo puno ime Renault Emblem, a stiže kao odgovor na klimatske promjene. Ukratko, riječ je o prostranom, udobnom i tehnološki naprednom obiteljskom automobilu koji manje zagađuje okoliš tijekom cijelog svog životnog vijeka, a to uključuje i proizvodnju. Tako je i unutrašnjost puna održivih i prirodnih materijala poput vlakana lana ili ananasa. Također je svaki dio ovog automobila od guma do kvaka osmišljen kako bi što manje, ako i uopće, zagađivao okoliš, a 90% svih materijala može se reciklirati. Renault Emblem pokreće struja i vodik, ali ga vjerovatno nikada nećemo vidjeti na našim cestama jer ovo je samo dokaz što sve automobilska industrija može i u kojem će smjeru ići. I za kraj emisije ostavili smo vam test Citroena C3. On je sada naime SUV i u potpunosti je promijenio svoj izgled. Dame i gospodo, započela je Francuska revolucija, no ne ona dosadna s kojom su nas nekoć gnjavili na satovima povijesti, već revolucija koju je pokrenuo automobilski brend Citroen sa svojim najnovijim modelom C3. Riječ je o 4. generaciji ovog popularnog gradskog automobila koji je doživio brojne promjene, a zbog kojih je postao zapravo potpuno novi automobil. Osim toga, C3 više nije samo gradski auto, on je sada postao gradski SUV. No prije nego zaronimo malo dublje u priču o ovom modelu, moramo se vratiti malo u prošlost. I malo ispraviti Citroen. Vraćamo se 20 godina unatrag kada je Citroen također imao jednu svoju povišenu inačicu, model XTR. Ovaj automobil kraj mene prešao je 20 godina, ali i dalje u voznom stanju. S aktualnim modelom C3 dijeli činjenicu da su oba povišena, no dizajn ovog modela više je primjeren 2000. godinama kada su tržištem vladali monovolumeni. I mene ovaj XTR jako podsjeća na neki mini monovolumen. A sada povratak u 2025. Novi Citroen C3 bazira se na 4 temeljne vrijednosti: odvažnosti, jednostavnosti, održivosti i udobnosti. Njegova odvažnost vidljiva je odmah u vanjskom dizajnu koji je u potpunosti promijenjen. C3 je nekada bio automobil oblije karoserije, no sada je postao kockast te su linije dosta oštrije. Nova generacija dolazi sa novim glomaznim logom koji se nalazi u središtu maske, ali i novim svjetlosnim potpisom, a svjetla su nam u obliku slova C. Najveća promjena, njegova SUV linija, najbolje se vidi ovdje s bočne strane. A kompletnu promjenu doživio je i zadnji kraj automobila gdje imamo gotovo identičan svjetlosni potpis kao i naprijed. Ja sam vam rekla, potpuno novi automobil. Zapremnina prtljažnika u novom Citroenu C3 iznosi 310 litara. Dobra vijest je da nam novi C3 donosi više prostora ovdje straga, a Citroen kaže da je to najviše prostora u klasi, odnosno čak 2 cm više za koljena od prosjeka. U ovom autu jako je interesantan kokpit, odnosno njegova izvedba. On je napravljen kao na 2 etaže, a ova donja etaža je presvučena tkaninom što daje onako osjećaj ugode i topline. U sredini kokpita nalazi se glavni ekran koji meni doduše izgleda kao da je ovako samo nalijepljen na kokpit. E sad, ovaj kokpit koliko je god fora, on je zapravo noćna mora za sve one koji ne vole čistiti. Jer znate vi koliko se ovdje prašine može skupiti? Jako puno. Ono što je meni puno interesantnije u ovom autu od glavnog ekrana je vozačev displej koji je jako jednostavan, minimalistički i smješten je na nešto neuobičajenijem mjestu, odnosno ovdje gore, što znači da se nalazi iznad volana. Kada podvučemo crtu i usporedimo sve ovo sa prijašnjom generacijom modela C3, ova unutrašnjost je puno ugodnija i ljepša. Novi Citroen C3 dolazi nam kao benzinac te u 2 održive verzije, kao blagi hibrid i u potpuno električnoj verziji.
Ovaj naš testni primjerak je benzinac kojeg pokreće 1.2 motor sa 3 cilindra, a koji ukupno daju 100 konjskih snaga. Službena deklarirana potrošnja novog modela C3 iznosi 5,6 litara, a moja prosječna potrošnja što se tiče mješovite vožnje iznosi 6,2 litre. Iako ima ručni mijenjač koji nam doduše u gradu prilikom gužvi i nije baš najdraža stvar na svijetu, ovaj automobil vozi se bez ikakvih problema. Citroeni su planetarno popularni i poznati po svojoj udobnosti, a udobnost je u ovom modelu konkretno još dodatno poboljšana zahvaljujući hidrauličnim graničnicima. No da bih vam to pokazala moram stati i trebaju mi rukavice. Normalni graničnik na zrak je slabiji zato jer je zrak rijeđi, dok hidraulični graničnik u sebi ima vodu pa je pritom puno gušći pa zbog toga onda lakše upija neravnine po cesti. Uostalom, bi li rađe pali u bačvu vode ili u bačvu puno zraka? Idemo sad vidjeti kako to funkcionira u gradu. No nisu samo graničnici ti koji čine udobnost. Ovaj automobil ima i posebna Advanced Comfort sjedala koja su jako ugodna, ne umaraju, pa će biti primjerena i za neka duža putovanja. Ako idete s ovim automobilom na autocestu, imajte na umu da je ovo manji gradski SUV te je trocilindraž, što znači da će biti nešto glasniji. S ovim automobilom ćete zapravo za najmanje uloženog dobiti najudobniji automobil. I ako mene pitate, u tome je zapravo i prava revolucija. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Do idućeg susreta na malim ekranima, pratimo se na našim društvenim mrežama. Pozdrav! Yeah.